Cijenjene gledateljice, poštovani gledatelji, ljubitelji sporta, lijep pozdrav, poštovanje. Evo nas u sportskim minutama, pred nama novo izdanje emisije Dribbling u oči prvog priloga, samo nekoliko interesantnih napomena i sjećanja. Naime, prije 15 godina sa 125. mjesta na ATP ljestvici, Goran Ivanišević nanizao je 7 veličanstvenih pobjeda, tako ušao u povijesti i osvojio Wimbledon. Svaka čast, eto, prošlo je 15 godina. 1927. na jučerašnji dan Hajduk je u posljednjoj utakmici pobjedao Iliriju iz Ljubljane 3:0 i tako postao po prvi put prvak bivše države. Sinoć je prvak Evrope postao Portugal, pobjedio je u produžecima i to bez Cristiana Ronalda, domaćina Francusku sa 1:0. A za kraj ovih čestitki i sjećanja, svaka čast kapa dolje našim košarkašima i izabranicima AC Petrovića. Oni su na predkvalifikacijskom posljednjem turniru u Torinu savladali u polufinalu favoriziranu Grčku, pa u finalu nakon produžetaka Italiju, i tako su naši košarkaši izborili nastup na ljetnim olimpijskim igrama u Rio de Janeiro, a jasno, mi sad krećemo na posao. A prvi prilog govori o nogometu. Hajduk je uoči početka nove sezone ugostio svoje stare prijatelje iz Praga, momčad Slavije, pogotkom kapitana Nikole Vlašića. Bijeli su slavili 1:0. Evo kako je to izgledalo. Nakon Splita pobjedio je Hajduk i Slaviju sa identičnih 1:0, ali odigrali su bijeli bolje nego prošle nedjelje. Rezultatski je presudio kapetan i najbolji pojedinac susreta Nikola Vlašić, koji je na asistenciju Tudora završio minijaturu u kaznenom prostoru poslavši loptu sa 8 metara u mrežu Slavije. Hajduk je sat vremena čvrsto kontrolirao utakmicu, pokazao okomitost napada, ali Pušnik je u svojevrsnoj generalci za Lasi ostao uporan u želji isprobati 20 igrača, među kojima ipak nisu bili najzanimljiviji prinove dva nova napadača, Frutić i Said. U sredini promjena Hajduk je u drugom dijelu izgubio ritam, pa je u posljednjih 30 minuta dominirala Slavija. Zaslužili su Česi kazneni udarac kada je Stipica u 61. minuti srušio Mešanovića u naletu, ali sudac Stitić neočekivano je pokazao žuti karton igraču Slavije radi simuliranja. Hajduk je krenuo sa uporavljenim Tudorom, ali bez klasičnog napadača, pa su ulogu devetke kombinirano preuzimali Vlašić i Mujan. Slavija je na polju stigla bez ozlijeđenog Šventa i Milana Škode, reprezentativca Češke, koji je zabio vaterinu remiju za 2:2 na Euru. Aktivniji Hajduk na startu. Prvo je sve bolji Kožulj u prepoznatljivom stilu udarcem sa distance snazno šutirao pored desne vratnice, a onda je u 14. minuti Suči zaigrao Berkovca udarcem sa 20 metara. S druge strane uzvratio Šćuk, ali neprecizan je bio njegov udarac glavom sa 5 metara. Hajduk je nastavio u dalekometnim pokušajima, Kožuljev slobodni udarac uz puno muke izvadio je Berković iz lijevog donjeg kuta. Čudo se potom Hajduk obranio u 34. minuti kada se nakon pogreške Sušića sa centra s Jurijem Mešanović obranio je Sipisa udarac Mešanoviću 1:1, a onda je odbijen loptu Haušbauera sa golo linije praznih vrata izbacio Ćosić. Mujan je u 38. minuti promašio veliki zicer kada je prizemni ubačaj Milića sa 2 metara na drugoj vratnici poslao paralelno sa gol linijom. Dvije minute kasnije Vlašić asistirao natrčanom Tudoru kojim je loptu iz nogu izvukao Berkovec, a onda je identična suradnja dovela bijele do pobjedničkog pogotka u smiraju prvog dijela. U nastavku opasna Slavija, čiju je najveću prigodu u 74. minuti osujetio Grbić obranivši udarac Baraka. Utakmicu je na poluvremenu napustio Ćosić koji je zaradio 3 šava ispod oka zbog udarca laktom. Radostan sam posle pobjede, to je ipak Praška Slavija, jak tim. A mi smo pobjedili kako god u priprema, sad 3 utakmica redom, posle Aluminija bilo je puno vike na igrače zbog odnosa, zbog svega, da ja sam im baš u sluce kazao, posle poraza to je rat kod mene. Znači nema smijanja, nema priče, nema labavi trening, nema gubitničkog mentaliteta i igrači su napravili korak naprijed, nije važno ko je protivnik, ali odigrali su u svakoj utakmici po dobro poluvreme. Zato ja mislim da je to ipak jedan korak napred. Još puno nam fali, uopšte me ne može zavarat ove pobjede na pripremnim utakmicama. Pripremio se zato da se pripremaš, a važno je jedino jaši u tom trenutku. Još pred nama predstoji jedna tesna probna utakmica i Slavije junaka. Tamo ćemo još, ću ja još dobiti neke odgovore u vezi nekih igrača. I tako, mislim da ćemo, koliko se u tom trenutku moglo spremnije dočekati jaši, naravno uvijek se može bolje, ali sad kad svedem ovaj mjesec dana što je za mene,
Ja sam pozitivan, zadovoljan, jako stojim čvrsto na tlu i mislim da možemo još puno, puno bolje. Još je momčad uvijek u nastanku, normalno da treba da igramo protiv Jašija. Neki novi igrači koji su došli ili još nisu spremni, još nije ITC, taj međunarodni dokument za registraciju. Tako da da i vjerujem za 14 dana kad će biti uzvrat na Jaši, može biti puno momčadi već promijenjeno. U ponedjeljak Hajduk igra posljednju provjeru za nastupajuću sezonu. Od 18 sati gostuje u Sinju povodom jubilarnog 100. rođendana nogometnog kluba Junak. A sad malo borilačkih vještina. Naime, u Supetru nakon 6 godina pauze održan veličanstveni spektakl Supetrus Fight Night broj 4. Tamo je bila ekipa televizije Jadan, naša kamera, evo što smo zabilježili. Reprezentativni tercet splitskog Amena Tomislav Čikotić, Dino Tači i Mario Katić klasičnim nokautima zatvorili su odličnu večer na Supetru. Na pravi način okrunili su odličnu večer pred oko 700 gledatelja koji su iščekivali dugih 6 godina da se dogodi jedan ovakav borilački spektakl, a moglo se uživati u borbama mladih boraca pred kome je svijeta budućnost u borilačkim ringovima. Dominirali su borci splitskog Amena, su organizatora velika fešte uz doktora Nađana Šereća koji je posložio sve na Braču kako bi ponovo borilački spektakl doplovio na otok. Uz taktove Karmine Burane, na iznenađenje svih prisutnih priredba je otvorena uz zaglušujuću buku motora kada su iz mraka izlonili motoristi vozeći hostese sa zastavama koji su potom ušli u ring. Potom je nazdošnje pozdravio doktor Nadan Šerić, inače glavni organizator spektakla u Supetru, a evo što nam je rekao nakon završene priredbe. Ja mislim da možemo biti zadovoljni, ljudi su bili zadovoljni, gledatelji su bili zadovoljni, borbe su bile dinamične, imali smo, ako dobro pamtim, 3 nokauta, prema tome vrlo, vrlo, vrlo atraktivno. Ja iskreno, ja sam prezadovoljen. Prezadovoljni su i Mađari i Srbi, kažu da još jednom kapa dolje Hrvatima, ljudima sa otoka i Splita na sjajnoj organizaciji. Pa ja mislim da s pravom možemo reći da su zadovoljni, ugostili smo ih, bili smo fair domaćini, oni su se odužili fair ponašanjem u ringu i van ringa. Drago mi je da je televizija Jadran bila tu kao jedina televizija koja je nazočila ovome, da ste vidjeli ono što mi možemo, što smo napravili. Drago mi je da je ovo nakon pauze od 6 godina nastavak tradicije i mislim da nakon ovoga više nemamo šta novo dokazivati. Mislim da je ovo priredba koja je postala tradicionalna i mislim da bi trebala postati tradicionalna da ide svake godine. Evo, gotovo ste već 90% odgovorili na ovo moje iduće pitanje. Vjerujem, ako nakon ovoga nije došlo u glavu onim koji bi morali voditi računa, jer na ovaj način se promovira i vaš otok, i naš grad Split, i naša županija, i naša Hrvatska, i sport kao perjanica cijele naše domovine, što onda još napraviti? Pa znate šta je, ono što je interesantno, ja sam dijete gripa, ja sam Splićanin koji je došao živjeti na otok i zavolio sam ovaj otok i stvarno ga volim kao da je moj rođeni. Želja mi je bila napraviti, kao licencirani liječnik idem po turnirima, sam išao okolo, gradio karijeru sportskog liječnika malo po malo i onda sam vidio zašto ja to ne bi na mome otoku, na otoku kojeg stvarno sad zovem mojim otokom, rekao zašto ne bi napravio tu priredbu koju ćemo graditi. 3 godine smo išli, dizali smo razinu priredbe. Nažalost, zbog financijske situacije bila je pauza 6 godina, ali drago mi je da mogu reći da se kvalitete tiče i tome da smo ostali, a ako ne na istom, možda i korak gore, i da smo ovim dokazali da možemo zajedničkim snagama, zahvaljujući stvarno mojim prijateljima, sportskim prijateljima iz kickboxing kluba Ameno, mislim da smo jedan dobar tim i da možemo minimalno ostati na ovoj razini, a stremi da budemo još bolji i bolji. I za kraj samo jedno kratko pitanje, pričamo o ljubavi, pričamo o sportu, odakle vama, čovjeku koji je doktor ste, živjeli ste u Splitu, ljubav prema gripama, ali odakle ljubav prema baš ovom sportu?
Pa znate, ja sam se nekad bavio karateom, full kontaktom, nisam se takmičio, ali dugo godina sam to trenirao, onda sam se nakon toga bavio i stolnim tenisom i košarkom, spomenuli ste gripe, sportsku dvoranu i tako. Kasnije profesionalna karijera, nisam se mogao baviti profesionalnim sportom, ali sam se onda vratio izgleda prvoj ljubavi koja mi je bila u meni, to je bilo jače od mene. Mi, ne znam, neki kažu da sam ja tipičan doktor, volim medicinu, volim borilačke sportove, volim motore, vozim motor. Kako se već je približava svom vrhuncu, tako su s lakoćom u vrućoj ljetnoj noći padali nokauti. Borci Splitskog kamena su se lako obračunavali sa svojim mađarskim protivnicima. Prvo je atmosferu užgao Dino Tači, koji je ekspresno poslao na pod Mađara Balinta Bodonija, nedugo potom je Mario Katić savladao iskusnog Roberta Micuru, a sve kao uvod u veliko finale i uzlatni meč između dugoradskog diva Tomislava Čikotića i Janoša Kocvana. U borbi full kontaktom nadaran je Vrgočan Nikica Radonić je na bodove savladao Metkovca Slavka Šaravanju. U kutu pobjednika bio njegov trener, junak Domovinskog rata, pripadnik 4. gardijske brigade Davor Jović, koji je oduševljen organizacijom supetarskog spektakla. Sve pohvale organizatoru na ovako lipo organiziranim mečevima. Nema riječi nego pohvale i hvala njih puno, što čast mi je što sam učestvovao ovdje večeras. Kako ste vidjeli borbu vašeg Nikice Radonića? Pa mislim da je bio dominantan, iako je ovaj protivnik bio jako dobar. Nikica je dominantan, spreman je 100% i za Nikicu će se još čuti daleko. Pokušao je Mađar uzvratiti za poraz u dvoboju FFC-a nedavno u Opatiji, no niti Supeta nije bio sretan za njega. Istina, krenuo je Janoš beskompromisno otvorenog garda, no toga je stajalo brojanje već u prvoj rundi nakon što ga je širokim krošejom dohvatio Čikotić po bradi. Bio je to otvoreni poziv za juriš kršnog mladića iz drugog rata, koji je furiozno pogodio nekoliko serija, te je sudac u ringu Miljenko Kutaša spasio Kocvana teških batina prekinuški dvoboj. Borba je bila interesantna, treba je malo vremena da malo osjetim protivnika, naglo je krenja, nije došao kalkulirati, a i on meni vrati za prvu borbu koju sam ga pobijedio. Nakon nekih možda minutu sam osjetio tu distancu i presudilo desnog koljenog koje sam osjetio da sam mu načinio štetu, kasnije sve to bilo samo rutinski. Što kaže Mađar nakon poraza još jednog? A kaže da prvo mora ići pregledat rebra pa da mu pošaljem slike. I... Vjerujem da je sve ok. Da, bit će sve ok. Ja. I još samo jedno kratko pitanje. Ambijent, evo gotovo smo pred zoru, sjajna atmosfera i večera se obilježila još jedan četvrti po redu fight ovdje u Supetru. Hvala organizatora, zbilja interesantna atmosfera, lijepo nastupati, tako tik uz more, vrhunska promidžba sporta i super turistički za otok Brač i Supetar. Prekidom je tehničkim nokautom u trećoj rundi slavio Mornarevac Hrvoje Ujević u splitskom derbiju protiv Tomislava Ercega i zamjena u njihovom trećem međusobnom dvoboju, kojim je Ujević do sada upisao sve tri pobjede. Po ocjeni trenera Ljepoticu Revi i najbolje mesto prikazuje Lucijan Radeć i zamjena je srpski borac Nikola Koprivica, član beogradskog Ronina, koji je plijenio pozornost jer su oba borca pružili sve od sebe i pokazali izniman repertoar udaraca, da bi na kraju suci jednoglasno odlukom dodijelili bodove mladom Splićaninu Radeću. Jednoglasnim odlukama suda sa pobjede su obilježili još Roko Uzelac iz Amena, Nikola Radonjić iz Svetog Jure, Vrgovac i Dino Sudić, Dalmacija Dugi Rat, dok je jedini meč s podijeljenom odlukom sudaca pripao srpskom borcu Srđanu Đukiću, članu Ronina. Inače, sve dvoboje u ringu u Supetu sudili su međunarodni suci Miljenko Kuteša i Ivan Ješić, te državni suci Pierre Samohod i Ante Gracin. Suorganizator ove sjajne priredbe je bio splitski KBK Ameno, a trener Veljko Vetma vidno iscrpljen i umoran ovako je prokomentirao supetarsku nezaboravnu borilačku noć. Bilo mene, turnir prošao odlično. Borci su bilja pružili, dali su sve od sebe, iako je ljeto, vrućina, manje se trenira, maksimalno su nam prikazali što je kickboksing. Kako ste vidjeli nastupe vaših boraca iz Amena, kako ih komentirate? Ma ovo je jako bitno da su naši borci nastupili, zato što dva mlada ova borca, Luciano Radić i Tomo Erceg, idu na juniorsko svjetsko prvenstvo i sad je jako bitan bija meč, jer za dva mjeseca je prvenstvo. A četiri naša seniora, i Katić, i Tači, i Čikotić, i Plazibat, koji tu je isto bio kao gost, idu na evropsko prvenstvo, znači svima su mečevi došli u pravo vrijeme. Kažu Mađari, kažu predstavnici iz Srbije, svaka čast Hrvati, hvala vam lijepo, još jednom se dokazali tu sjajnu notu organizacije. A svi su zadovoljni, svi su, u mnogo slučajeva desi se da ljudi ne budu isplaćeni, da ih prevaru, da ovo, ono, tu smo i ugostili.
Vidite sami kako je Anin Domjenkom, da je hotel Supretrus nas je zbilja počastija maksimalno. I vidimo se dogodine. Vidimo se dogodine, nadamo se i nadamo se da ćemo dovesti nizozemsku ekipu koja je na to na najveći plan, jer to su možda najbolji borci svijeta, pa ćemo se mi suprotstaviti s našim. Svakako valja istaknuti ogromnu potporu ovom projektu čelnih ljudi grada Supetra koji su na čelu sa gradonačelnicom Ivanom Marković prepoznali snagu i značaj ove manifestacije. Na kraju je oduševljena publika napustila igralište Mali plac i otišla u toplu supetarsku noć nastaviti slavlje koje su im priuštili hrvatski borci. Razvojni tim renomiranog proizvođača medicinske obuće tvrtke Dr. Luigi u suradnji s Institutom interdisciplinarnih tehnologija predstavlja moderne metode dijagnostike stopala. Dijagnostiku obavljamo na 3D skeneru koji digitalizira vaša stopala u računalni 3D model. Zatim mjerimo duljinu i širinu otiska stopala te uspoređujemo i saznajemo razlike između lijevog i desnog stopala koja postoji kod svake osobe. Mjerimo visinu i utvrđujemo geometriju svodova tabana. Obavljamo mjerenja karakterističnih opsega stopala, očitavamo razlike tih opsega pomoću kojih svaki obućar u svijetu može izraditi obuću po mjeri. Razlika visina nogu od samo 1 mm može dovesti do ozbiljnih posljedica za kralježnicu kukove i koljena. Među prvima u svijetu mjerimo tu razliku koja postoji kod većine ljudi, a da oni ni sami toga nisu svjesni. Na temelju nalaza dijagnostike, ortoped daje konačne upute za liječenje ili preventivu prema kojima izrađujemo medicinski đon s ortopedskim parametrima. A sad malo nešto opet tradicija, naime 19. godinu uzastopno u Makarskoj se odigrava turnir za žene. Tamo su bile kolege iz Makarskog dopisništva, evo što su zabilježili. 19. godinu zaredom Makarska je početkom ljeta ugostila međunarodni rukometni turnir u organizaciji ženskog rukometnog kluba Hoteli Makarska, koji se u 20-ljeća od relativno male sportske manifestacije prometnuo u najveći sportski događaj u Makarskoj. Za vrijeme trajanja turnira makarski gradonačelnik Tonči Bilić u društvu svog zamjenika Miroslava Družijanića u gradskoj vijećnici primio predstavnike i igračice ženskog rukometnog kluba Vukovar. U polusatnom druženju još je jednom naglašeno prijateljstvo grada Makarska i grada heroja koje je započelo u najvećem jeku Domovinskog rata. Za sam kraj prijema Vukovarski klub makarskim je prijateljima uručio klubske majice, na što su domaćini svojim uvijek rado viđenim gostima uručili primjerke vodiča makarske kulturne baštine. Peti i ujedno posljednji dan bio je rezerviran za zatvaranje turnira koji je Makarsku i ove godine učinio rukometnim središtem čitave regije. Rasplesani Kačićev trg uz nezaobilazan vlakić mladih sportaša ponovno je bio epicentar rukometnog spektakla na kojem su uručeni medalje i pehari najboljim pojedincima i ekipama. Najuspješnije ekipe u svim kategorijama predstavljene su okupljenoj publici, a kao što vidite i sami mladi sportaši uistinu su znali proslaviti svoje sportske uspjehe. Valja napomenuti kako je ovogodišnji rukometni turnir imao i humanitarni karakter. Naime, akcijom Kapa po kapa, namijenjenom za obnovu Vukovarskog vodotornja, prikupljeno je 13.500 kuna, a ček na navedeni iznos je predsjedniku ženskog rukometnog kluba Vukovar Slobodanu Božanoviću uručila do predsjednica ženskog rukometnog kluba Hoteli Makarska Tina Franković Međurečan. Želio bih se ovom prigodom zahvaliti čelnicima
grada Makarske organizatorima ovoga velelijepnog turnira. Ja sam u jednom kontinuitetu 46 godina u športu i mogu vam reći da je ovo jedan od najljepših turnira koje sam ja doživio i nadam se da ćemo i do godine doći na ovaj turnir, jer grad Vukovar i grad Makarska su gradovi prijatelji i to nas mora što više vezati, pogotovo našu djecu, da znaju gdje su i što su. Makarski sportski spektakl i ove godine u grad pod Biokovo doveo više tisuća mladih sportaša iz 10 zemalja koji su osim u sportskom nadmetanju mogli uživati u blagodatima koje nudi naš grad. Stoga i ne čudi što ova sportska manifestacija iz godine u godinu Makarsku pretvara u vrhunsku sportsku turističku destinaciju, što nam je potvrdio i prvi čovjek turnira Mladen Bagić. Sa neskrivenim zadovoljstvom možemo reći da je turnir protekao u jednom fair, korektnom nadmetanju. Ono što je bitno, 2000 mladih rukometaša i rukometašica, praktički niti jedne ozljede na 8 rukometnih terena, što je svakako najljepše od onoga svega što se dogodilo. Vidjeli ste ovdje u feštu na Kačićevom trgu dodjela nagrada i trofeja, koliko veselja mladih rukometaša i rukometašica iz 10 zemalja. Nadamo se da smo kao organizator ispunili bar dio njihovih nadanja i očekivanja i naravno sa željom da se svi vrate iduće godine naš jubilarni 20. turnir. Na 18 dosadašnjih turnira sudjelovalo je oko 15.000 sportaša iz 20 svjetskih zemalja, a ovogodišnji je oborio sve rekorde postavljene prijašnjih godina. I za kraj je jedna lijepa priča, jedna lijepa vijest. Naime, solinski gradonačelnik Dalibor Ninčević primio je solinske sportaše koji će predstavljati našu zemlju na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro. Evo što su rekli. U prostorijama gradskog poglavarstva gradonačelnik Dalibor Ninčević upriličio je primanje solinskih sportaša koji će s ponosom predstavljati našu zemlju na ovogodišnjim ljetnim olimpijskim igrama. Riječ je o streljašici Mariji Marović, streljašu Petri Gorši, jedriličaru Ivanu Kljakoviću Gašpiću i treneru reprezentacije Siniši Vitezu. Hrvatska streljašica Marija Marović ulaskom u finale Europskog prvenstva u gađanju zračnim oružjem izborila je nastup na olimpijskim igrama u Rio de Janeiro u disciplini pištolj. Mislim, u biti zadnje 4 godine od prošlih olimpijskih igara koje su mi pobjegle za jedan krug, znači za jako malo, moj san je naravno bio ići na ove, jer jednostavno nakon toliko treniranja i svega i truda i te prošle koje su pobjegle za baš tako malo, ovo je nekako bilo ono kao ili to ili ne znam ono prestati trenirati ili šta, ali jednostavno sam smatrala da je došlo i to moje vrijeme da ode na te olimpijske igre. Tako da samim plasmanom u 3. mjesec koji se dogodio na Europskom prvenstvu u Džeru se ostvario taj moj san i mislim da je to iskreno govoreći san svakog sportaša, sami plasman na olimpijske igre. A onda iza toga nastup na olimpijskim igrama, to je ipak nešto sasvim drugo. Petar Gorša, član je streljačkog društva Dalmacija Cement i Solina. Višestruki je prvak Hrvatske u streljaštvu i aktualni europski juniorski prvak te svjetski juniorski viceprvak u gađanju zračnom puškom. Evo, pripreme su u punom tijeku, imamo još 3 tjedna do odlaska u Rio. Mislim da smo za sad ispunili sve zadane ciljeve ove sezone, ulaske u finale na svjetskim kupovima, evo čak u Azerbejdžanu se sve poklopilo pa sam uspio osvojiti 2 medalje, tako mogu reći da smo dosta dobar posao obavili do sada. Evo, pripreme su krenule od trenutka kad smo osvojili kvotu, znači od prošle godine, od kolovoza, kad smo bili sigurni da ćemo ići na olimpijske igre, znači to je evidentna karta za odlazak u Rio bila. Od tog trenutka smo planirali sva natjecanja na kojima ćemo nastupati, sve pripreme, znači to je bio otprilike period od godine dana, kako smo sve podredili s ovim olimpijskim igrama. Trener reprezentacije iznimno je ponosan na sportaše koji su svojim trudom, radom i velikim odricanjem izborili plasman na olimpijadi. Ja sam siguran jedno da će naši reprezentativci uraditi sve da postignu svoje najbolje rezultate. A to bi onda omogućilo borbu za jedan vrlo visoki plasman
a ja to kažem među 8 ili 10 najboljih. Ono, pred nama još 20 dana do odlaska u Rio, mogu kazati da smo se mi pripremali ove godine što smo mogli, imali smo određenih poteškoća kao što je to i uvijek, ali moram istaknuti da sam ja u konačnici optimizam i da vjerujem u svoje reprezentativce. Među sportašima koji odlaze na olimpijske igre je i naš proslavljeni jedriličar Ivan Kljaković-Gašpić, koji se natječe u klasi fin. Ivan je osvajač srebra i bronce na svjetskim prvenstvima i trostruki europski prvak. Gradonačelnik Dalibor Ninčević uručuje sportašima novčana sredstva i prigodne poklone uz želje za što bolji plasman. Danas je poseban dan što se tiče tog dijela jer imamo sreću, kao što sam rekao, da je Solin još uvijek kao relativno mal grad i ima sreću da je iz svojih redova, iz svojih sportaša, iz reda svojih sportaša da je evo 4 olimpijca, znači 3 strijelca, 2 strijelca trenera i našeg Bambija, jedriličara koji evo nije mogao danas biti ovdje s nama. Naravno da nam to predstavlja veliko zadovoljstvo. Očekivanja su prije svega da idu tamo, da budu ono što jesu, da postignu najbolji rezultat koji je mogući. Daj Bože da to bude medalja, pa da ih dočekamo još veselijem i ugodnijem tonu. Evo, grad Solin u okviru svojih mogućnosti i sada i u buduće će znati valorizirati i voditi računa o sportu općenito, o sportašima, a posebno, evo, nadam se, u buduće i od vrhunskih sportašima. Što na kraju reći, nego zaželiti im svima sretan put i naravno puno uspjeha na olimpijskim igrama. Odlazak na olimpijske igre za svakog je sportaša posebno iskustvo. Natjecati se u društvu s najboljim sportašima svijeta svakako je poticajno i obvezujuće. Ovi mladi ljudi imaju tu čast. Odlaskom u Rio potvrdili su spoznaju da se odricanje i trud uvijek isplate.